Srbija, službeni naziv Republika Srbija. Europska je kontinentalna država smještena u jugoistočnoj Europi. Teritorijem obuhvaća dio Panonske nizine na sjeveru, te djelomice srednjeeuropska država. Duljina granica Srbije iznosi 2.144 km². Na sjeveru graniči sa Mađarskom, na zapadu sa Hrvatskom, Bosnom i Hercegovinom, na zapadu sa Crnom Gorom, na istoku sa Rumunjskom, Bugarskom, te na jugu sa Sjevernom Makedonijom i Kosovom. Slijedeći slavenske migracije na jugoistok Europe, Srbi nastanjuju ova područja sa drugim narodima nakon 6. stoljeća. Uspostavili su nekoliko država u ranome srednjem vijeku. Prvotnom srpskom državom vladaju Vlastimirovići, prva poznata vladajuća dinastija srednjovjekovne srpske države. Srbi su pored Hrvata jedini donijeli svoje ime iz prapostojbine, dok su ostali južni Slaveni svoja imena dobivali po zemljopisnim nazivima regija koje su naseljavali. Na početku 7. stoljeća na teritoriju Bizantskog carstva Srbi osnivaju Rašku. Raška je postala kraljevina 1217. godine. Kada je srpski kralj Stefan Prvovjenčani, sin velikoga župana Stefana Nemanje, okrunjen krunom koju mu je poslao rimski papa, već 1219. godine. I Srpska pravoslavna crkva je dobila neovisnost od strane Veseljinskog patrijarha. Najveću moć srpska država imala je u vrijeme Stefana Uroša 18. Dušana, koje granice Srbije širi na jug nekadašnjeg bizantskog područja, te se proglašava carstvom Srba i Grka. Nakon Dušanove smrti osvojeni kraljevi se osamostaljuju pod vodstvom lokalnih velikaša, no u to vrijeme započinju i provale Turaka na Balkanski poluotok, koji ubrzo pobjeđuju Bugare na rijeci Marici, a potom i Srbe u bitki za Kosovo do sredine 16. stoljeća. Cijela suverena Srbija pada pod vlast Osmanlija. Sa vremena na vrijeme prekinuta od strane Habsburške monarhije, koja se širi prema centralnoj Srbiji sa kraja 17. stoljeća, zadržavajući uporište u suvremenoj Vojvodini početkom 19. stoljeća. Srpska revolucija utemeljila je nacionalnu državu kao prvu ustavnu monarhiju. Regije koje kasnije proširuju svoj teritorij nakon katastrofalnih žrtava u Prvom svjetskom ratu i kasnije ujedinjena bivše Habsburške krune, Vojvodine i drugih regija sa Srbijom. Zemlja je utemeljila Jugoslaviju sa drugim južnoslavenskim narodima. Tijekom raspada Jugoslavije, Srbija formira zajednicu sa Crnom Gorom, koja je mirno riješena 2006. godine, kada je Srbija ponovno uspostavila svoju neovisnost. Prema Ustavu Republike Srbije,
nalaze se autonomne pokrajine i to su Vojvodina i Kosovo i Metohija, koja ima višu autonomiju. Kosovo je 2008. godine proglasilo svoju nezavisnost, što je priznalo 85 zemalja, članica Ujedinjenih nacija, čemu se službeni Beograd protivi. Prema političkom ustroju Srbija je parlamentarna republika. Srbija je članica Ujedinjenih nacija, Vijeća Europe, Partnerstva za mir te Organizacije za europsku sigurnost i suradnju. Srbija je službeni kandidat za članstvo u Europskoj uniji.